Pripremio sam za dječaka jednog da i slatkiše igračke da se može igrati i da ga razveseli. Da. I ovdje u drugoj kutiji. Brat je spakirao za dječaka od 15 godina kapu, ove rukavice i čarape, šal. A zašto je bitno, zašto je bitno pomagati drugima? Možeš li mi reći? Zato što je meni to probao srce reći. Jer je lijepo i bitno je da je svima dobro. I da su veseli kao što si ti danas sa veseljem donio tu svoj kutiju, jel' tako? Svaka ti čast i hvala ti na ovim poklonima za djecu iz Petrinje, Siska i Gline. Mi smo se danas ovdje okupili u našoj kulturnoj udruzi Tribunju koja već godinama pomaže djeci i odraslima na razne načine. Danas smo došli ovdje kako bismo djeci Petrinje, Siska i Gline omogućili upravo igračke. A zašto te igračke? Zašto su one zapravo bitne? Upravo iz tih razloga zato da djeca samo momentalno zaborave na sve te potrese i elementarne nepogode koje su se dogodile upravo njima prije par dana. I zato evo, draga djeca, ove prekrasne igračke, upravo iz tih razloga da nam budete barem malo sretni i da zaboravite na sve ono što vam se dogodilo, samo na trenutak. Imamo svoju, ja ću.